Znaš što je veliki Jura Stublić, više njega ne pominjemo. Pominjali smo Džonija Stublića. Velike političare, a Džonija Stublića i ne, Jura Stublić. Sad će ljudi reći kako ti je Jura Stublić velik, veliki. Sviđi, samo da je napisao jednu ili dvije pjesme, samo mi nismo sami da je napisao, pa je velik. Ma, a napisao je dva vrhunska albuma. Yes, to je sva čuda svijeta i kako se zaše. Ne, Srce na cesti je kasnije, ali Rijek je pravi. Ali nebitno, on ti je rekao u jednoj pjesmi, ljubav će pobijediti. Ne, ne, kako ide ta pjesma? Ali kad? Ljubav će nas dati, to je parola. Da, to nije kaza. Istina piše na zidu, crveno bojem. Karam, zaboravim tu pjesmu. Ljubav će da da. Hoće li ljubav pobjedi za Boga? Hoće. Hoće. Ljubav uvijek pobjeđuje, ali mnogo kasno. Ali će kasno pobjediti. Kasno. Zbog tehnološkog napretka bit će kasno. Ljubav će pobjediti, ali će čovječanstvo izdahnut. Što je čovjek bez ljubavi? Zapiše ovo. Gajo. Zapiše ovo. Kako si reka? Piše Gajo. Kako si reka? Ljubav će pobjediti. Ali će čovječanstvo izdahnut. Ne ta Zonja, nego nađi pjesma se zove, samo se sjetim. Istina piše na zidu. A nemoj, to je strašna pjesma. Ali samo uzmi refren, nemoj ovaj dio. Znaš ko ja volim, Dom. Ne, to su kasnije, mislim ima... To je dobar album, brate, meni je to dobar album. E, slušaj. To je to. Gdje su moji? A da, da. To je to. Gdje su moji drugovi? Gdje je djevojka koju? To je bre, pjeva ljubavi čovjek, lijepe pjesme. E, a nije bilo mobilnih telefonata. Ne. Ako u njemu moram biti sam, gdje su moji drugovi? Oj, gdje su drugovi? Gdje su Gajo? Popa je pita koliko imaš drugova, pita tebe. Gdje su na drugovi? Ne, pita mene, pita drugoga. Zonjo, na kraj pjesme je ovo, ljubav će pobjeti. Ne, ljubav će pobjeti. Koliko drugova imaš? Koliko imaš drugova? To treba puštit, bre. Samo da čujem. Što znači? To će te pita za jedno. Beše zgodim. Spasit će nas ljubav. Spasit će nas ljubav, da je to. To je parola dana. Istina piše na cilju. Crvenom bojom kao krv. Eto, to je taj album. Viš kako je zvučao album prije 50 godina. Nemo me zavrati. A, nije loš. I lijepo vrijeme. I nismo nikad ne puštali nikoga s ovih prosti.